Dobar večer, dobrodošli u još jednu besjedu kod Bogumila. Ja sam sestra Blanche Flor, pored mene... Ja sam sestra iz Clermonta. I dobrodošli u našu najavljenu besjedu na temu Tri tajne. Tri tajne neba, čovjeka i zemlje. Govoriti uopće o te tri teme danas za jednog Bogumila znači zapravo govoriti o cjelokupnom bogumilskom svjetonazoru. Jer sve ono o čemu govorimo, sve ono čega se dotičemo, sve ono što je u središtu bogumilskog interesa se zapravo dotiče neba, čovjeka i zemlje. I mi danas možemo govoriti i o svakom od tih i sa negativnog aspekta i sa pozitivnog aspekta, no nekako cilj nam je pokazati, trebao bi nam biti cilj na kraju ove besjede, pokazati kakvi oni danas trebaju biti. I koja je to perspektiva neba, čovjeka i zemlje koja se treba otvoriti suvremenom čovječanstvu. Pucamo visoko, sestra iz Clermonta, počinjemo od neba. Uopće o nebu se tako malo govori. Nebo je sakriveno, nebo je nešto što ostaje na razini apstrakcije, što je svedeno na plavo-bijelu boju i par bucmastih anđela sa strijelom u rukama, ali otkriveno nebo je nešto što je potpuno nepoznato današnjem čovjeku. Sama spoznaja da je danas nebo otvoreno i da danas nebo više nego ikad želi pomagati ljudima i da je ono veliko, dobrohotno, puno anđela, puno više od zaštitnika, puno starije braće i sestara koja žele djelovati danas na zemlji, je misao koja je sama po sebi i paradoksalna i može zaista zvučati poremećeno. No činjenica je i Bogumili vjeruju po našem saznanju i po našem učenju, to je tako. Nebo je danas ne ispunjeno, nego preispunjeno nezasitnom željom da djeluje na zemlji. I možemo to čak reći na jedan specifičan način, nebo je trudno i ono je onom gravidno, noseće. Ono nosi toliku količinu milosti kakva je današnjem čovjeku nezamisliva da se može uopće izliti i u njegovo srce i na kugli zemaljskoj. No, teško je danas zamisliti da nebo jest takvo, zato što je prvo sakrivena slika dobroga oca koji prebiva na nebu i dobre majke koja prebiva na njemu i svi ti plodovi njihove ljubavi jednim dijelom danas jesu na zemlji, a sve ono što još i dolazi sa neba od njih i zapravo svaka nova duša koja se rađa, svaka forma života, dobrote, milosrđa, ljubavi, to sve ide iz njihove prirode. I upravo iz takvoga neba, upravo iz takve širine ljubavi, dobrote i punine savršenosti dobroga oca, nebo danas se djeluje i uvijek je djelovalo na zemlji. Bogumili u svom učenju nebo zaista vide živim. To je jedna specifičnost bogumilskog pogleda. Na nebu nikad nema statike. Dobri otac ne miruje. Nije nikad isti. I nebo je cijelo vrijeme u stanju nezamislivog trepeta i ushićenosti. Svih anđela, posebnih amijela, svih onih duša čistih, serafitskih, koje prebivaju na nebu, koje se neprestano iščuđavaju novom rađanju oca, novoj prirodi oca. Ocu koji u svakom trenutku nadilazi samoga sebe. I s jedne strane, naravno da nam je to nezamislivo, jer mi živimo na zemlji u kojoj čovjek sve zna.
Nakon 2000 godina sve je spoznao, sve zna, sve mu je jasno, a istovremeno na nebu je nezamislivi trepet i ushićenost svake sekunde, poput malog djeteta. To je stanje onog zanosa gdje se može izustiti samo o. To je nešto što je nama otkriveno, što je našem djedu Ivanu Bogumilu otkriveno i čovjek se poziva doći u takvo stanje dinamičnosti, aktivnosti, neprestane promjene, neprestane preobrazbe, neprestanog novog rađanja i nadilaženja samoga sebe po uzoru na nebo. I zato i jest jedan od najvećih bogumilskih simbola upravo kolo, krug, svastika, kolovrat, krugovrt koji se nalazi na stećcima. I ne samo tu na našem području, nego po čitavom svijetu. Bogumili na određeni način vjeruju da su to i neki, da su to ostaci, možda nekakve pradomovine, pracivilizacije. Ali takav krug koji se raspršuje, koji je orbitalan, on zapravo u najvećoj mjeri prikazuje prirodu neba. No, ja sam sad malo napravila uvod jedan, malo duži. Malo duži uvod, ali lijepo je kontemplirati o nebu. Lijepo je razmišljati o nebu. I zaista je u većini naših knjiga i onoga što je otkriveno, o čemu djed Ivan Bogumil govori i piše, ljepota neba, visokih nebesa, ne niskog neba, nego visokih nebesa, nevjerojatno prekrasna i istovremeno je potrebna čovjeku. Više nego ikad je potrebno da se zna da ne živimo sa limenkom iznad glave, sa nekim sivim krovom, sa nekom astrofizičkom koncepcijom neba, svemira, nego da je to dobri univerzum iznad nas. Da. Ta najviša nebesa o kojima govoriš, ona su ispunjena sferama sunčanih božanstava, čistih, savršenih vjesnika. I postoju niža nebesa gdje upadamo u zamke Šeola, u zamke rajskog vrta. Nebesa, oni imaju tajnu, sadrže tajnu. A to je tajna Oca čiste ljubavi i tajna mine. Tajna rođenja odozgo i izbavljenja od elohimskih uroka je istina da je Bog onaj koji čini samo dobro. To je 2006. djedu Ivanu su na gori Perpetuz rekli besmrtni Katari u otkrivenju. On je tad bio jako potresen, pošto je to bilo nešto sasvim novo. On je do tad bio 20 godina i primao objave Majke Božje i bio na visokom duhovnom stupnju. I sad je dobio otkrivenje, Bog ne čini zlo i da on ne ide ispravnim putem. Da on nije potpuno čist, da on se još treba očistiti. I nakon svih tih događanja on se savjetovao sa svojim sinovima da li treba to prihvatiti. Duhovnom djecom. Da, oni su, besmrtni Katari su mu rekli da treba prihvatiti nejednoznačnost neba i nejednoznačnost zemlje. I to je bilo stvarno potresno. I nakon što se on savjetovao sa svojim duhovnom djecom, on je to prihvatio i napisao je knjigu Besmrtni, u kojima dosta govori, znači i o tim tajnama i o tim otkrivenjima besmrtnih. Na nebesima nema, na visokim nebesima nema ništa osim ljubavi mine. Ljubav mine to je višnja ljubav koja nadilazi bilo kakvu čovječansku ljubav, ljubav roditeljsku, sestrinsku, bratsku, prijateljsku, supružničku.
1000 puta nadilazi. I nje je čovjek dostojan da je osjeti tu na zemlji. I zapravo je to čemu mi težimo, ići putem te ljubavi. Međutim, put od zemlje prema nebu, on je prekriven crnim oblacima zloga Lucifera i potrebno je vršiti veliki, veliki napor da bi se otvorilo nebo, da bi se kroz to nebo probilo tako zrake našeg sunčanog oca. S jedne strane treba se težiti i ići ka nebu. Prema bogumilskom učenju postoje određeni načini kako se uspinjati prema nebu, kako se ushićivati prema nebu. To je jedno od osnovnih učenja u našoj duhovnoj školi. Da. Ako vas interesira, ako osjećate žeđ prema tome i želite uroniti u takvu vrstu učenja, naravno da naši duhovni pastiri stoje na raspolaganju. No, s druge strane, treba i nebo otvarati. Da. Nebo je, kako smo rekli, želi djelovati. I ono se želi približiti ka zemlji. Jer božanska, čista, neporočna, dobra civilizacija, odnosno Bogov civilizacija, ne vidi razliku između Boga i zemlje. U Bogov civilizaciji su nebo i zemlja sjedinjeni. Tu nema razlike između zemljana i između nebesnika, onih koji žive na nebu. To je obilježje Bogov civilizacije. Život sjedinjen kroz ljubav nebesku. Međutim, mi živimo u svijetu u kojem su nebo i zemlja rascijepljeni, razdvojeni. I razdvojenost takvog svijeta čovjek osjeća unutar sebe. Niti se on osjeća kadrim živjeti na zemlji, zato osjeća stanje napuštenosti, osamljenosti, udarce, teškoću života, niti se može ushititi i živjeti na nebu. I on je cijelo vrijeme u tom kanjonu između neba i zemlje. A njegov zapravo prirodni put je da se vrati na nebo, odnosno da na zemlji živi kao na nebu. Međutim, to je ujedno posljedica elohimskog djelovanja ovdje i na zemlji i na čovjeku, zbog Elohimove varke, zbog adaptacijskog preoblikovanja, dakle zbog promjene koja je izvršena na dušama, na čovjeku. Čovjeku je zapravo nebo sakriveno. Kako on ne zna da postoji dobri otac, pravi dobri otac, ne surogat oca, ne Jahve Elohim, ne demon, nego kako on ne zna da postoji dobri otac i dobra majka, tako ne može nikako znati da postoji dobro nebo. To mu se tek mora otvoriti. No to je ujedno i put oslobođenja i duše i otvaranja neba. Kako se po stupnju oslobođenja duše od iluzije, obmane, od ropstva i oblikovanosti od Elohima, po tom se stupnju otvara dobro nebo. I bliži smo ka dobrome nebu. I to je stupanj po stupanj, stepenica po stepenica. Duhovno uzdizanje koje se daje po želji onoga tko to želi, po njegovom znoju. To nije lak put i to nije put za svakoga, ali ovjenčanost, taj pobjednički lovorov vijenac koji se daje, on je smisao i cilj života na zemlji, da se otvori nebo. Da, možda možemo reći nešto o praksi kako mi, na primjer, otvaramo nebo. Prije svake molitve moramo otvoriti nebo zbog toga što se mi molimo ispod otvorenog neba. I ta molitva se čuje. Ta molitva prodire na nebo i tada nam oni koji su gore mogu pomoći.
a to što mi dozivamo i naše, na primjer, duhovnu majku Efrosiniju i neke besmrtne katare. Dozivamo bogumile koji su živjeli ovdje da nam pomognu pobijediti ovo zlo koje mi sad vidimo i s kojim se borimo. Znači ne mi sami, jer mi ne možemo, nego njih pozivamo da oni nama pomognu. I kad je otvoreno nebo, i to je moguće i to se izvršava sad, trenutno, odmah. Nema čovjeka na zemlji bez zaštitnika na nebu. I nema duše na zemlji koju nije oplakao, isklanjao i izmolio se za nju netko na nebesima. Tko je on, mi ne znamo. Tko su oni, mi ne znamo. No, dovoljno je osvijestiti da je iznad nas sabor, panteon dobrih božanstava koji nama pomažu, koji nas vode, koji za nas podnose žrtvu i koji čekaju, više od svega čekaju probuđenje duše i izmoljavaju duše. Pomažu nam. Mi smo svi izmoljeni, zapravo. Da. Naš dolazak u ekleziju je izmoljen od nekoga. I duša će to prepoznati kad se vratimo unatrag u našu prošlost, onda ćemo vidjeti da su postojali znakovi prije. Da je to tako jednostavno moralo biti. Tu zapravo dolazimo do druge tajne. Dolazimo do tajne čovjeka. Ako je nebo bilo takvo, ako je božanski nebeski svijet bio takav da je bio ispunjen i da jest ispunjen dobrim božanstvima, dobrim zaštitnicima, pokroviteljima, dobrim anđelima, dobrom djecom dobroga Boga, onda je jasno i logično, a o tome smo i više puta govorili, da je čovjek produženi Bog. Čovjek je parametrima ovoga svijeta sveden na nekakav početak i kraj, na mjesto radnje i vrijeme radnje. No prema bogumilskom učenju čovjek je vječan. On je vječan u dobrom univerzumu i on je vječan u arhetipu, u ishodištu svega, u prapočelu svega. On je rođen iz posljednje kapi dobroga Oca i danas se zapravo čak više ne vrijedi niti toliko govoriti o čovjeku. Čovjek je jučerašnja vijest. Danas nam vrijedi govoriti o Bogu čovjeku. O čovjeku koji treba živjeti svoju pravu misiju. O tome kako ga nebo vidi. O tome kako ga premudrost vidi. Jer da, mi krećemo od tajne neba. Da se na nebu čovjekova duša rađa iz posljednje kapi Oca. Od tud kreće. Međutim, čovjekova duša na zemlji dobiva svoju posebnu misiju. Ona ovdje, čovjek ovdje prolazi iskustvo zemlje. Ona je zemlja posebno mjesto. Mi zapravo sad govorimo o čovjeku, ali na neki način se moramo dotaknuti zemlje. Jer čovjek tu jeste na zemlji. I on prolazi sva razna iskustva života, osamljenosti, progonstava, udaraca. Međutim, sve to da bi se vratio po probuđenju, po preobrazbi u svoj početak, u krilo dobroga Oca. I ima još jedan stupanj koji se pretpostavlja, za koji Majka Božja u otkrivenju djedu Ivanu govori, i onda duše kada se vrate natrag ka Ocu, toliko su ispunjene ljubavlju prema onim dušama koje su ostavile, da više od ičeg se žele vratiti i još njima pomagati. Do tog stupnja Boga čovjeka nam valja doći. A mi zapravo danas živimo u vrijeme čovjeka Boga. Čovjeka koji sebe smatra Bogom,
koji smatra da je dovoljno jak, da je dovoljno snažan, da je dovoljno racionalan, da je dovoljno sposoban i da snagom svojih sposobnosti, vještina i onoga što on sam sebi organizira u datim okolnostima može postići sve što je zamislio. To je jedan kontrolirani projekt u kojem čovjek živi s iluzijom da je on taj koji kontrolira taj projekt, a zapravo je produkt humanoidizacije, te tehnokratske revolucije koja se događa, kiborgizacije čovjeka u kojem robotika ne predstavlja zapravo izradu robota za pomaganje čovjeku, nego danas robotika predstavlja činjenje robota od ljudi. I takav čovjeku Bog naravno da može jedino živjeti na način da zatvara svoje duhovno srce, da ubija svoju duhovnu savjest, da se odriče od iskonske prirode dobroga Oca u sebi, od onih najdubljih riznica u kojima je očuvana sva priroda našega svevišnjeg, priroda dobroga Boga. I ta priroda je zatvorena, a zapravo bi se trebala što više otvarati, što više širiti. Slobodno. Krist je govorio, ja nisam od ovog svijeta. Vi ste od ovog svijeta. Ja sam odozgo, a vi ste odozdo. On je s tim htio reći da on dolazi od sunčanog dobrog Oca. I on se tamo vraća i on je govorio kao vi ne možete ići tamo gdje ja idem. Zato što čovjek u ovom palom stanju ne može doći do Oca prije nego što prođe stupnjeve očišćenja katarze. Čovjek u sebi sadrži veliku riznicu i bez obzira na sve pustinje, na sve strasnoje koje je doživio, u njemu ostaje neoskvrnjena ta riznica, zapečačena i netaknuta. I u čovjeku obitava božanstvo. I cijeli svemir kad pogledamo, sve čemu se čovjek danas teži istražiti, vidjeti, znanstvenici, proučavati, sve to se nalazi u čovjekovom srcu. Mikrokozmos. I čovjek, on je zaista velik. Mi, bogumili, govorimo o čovjeku kao najvišem na ovoj zemlji, uopće u svemiru. On je veći od države i od institucije i on zaista stavljamo ga na prvo mjesto. I važno je da čovjek shvati tajnu, odnosno ne tajnu, nego da shvati što je on prošao. Shvaćanje adaptacijskog preoblikovanja, operacije koje su utisnute, koje su napravljene, izvršene na njemu, s tim da su oduzete riznica mi ne, a utisnuto je 1000 surogati. To su naslade, to su strasti, lažna znanja, astralni snovi, astral. To je sve utisnuto u nas. I mi trebamo na to progledati. A kako? Trebamo proći stupnjeve katarze, očišćenja, da bi to uvidjeli i da bi mogli se odreći od toga. I tek tada se možemo vratiti u Očevo krilo. No teško to postići iz nekog stupnja naslade. Dok mi je dobro, to je nemoguće. Dok imam stan, auto, posao, dok sve ide kako treba, na što trebam progledavati? Da, potrebna je, nažalost, kriza. Čovjek dolazi do krize gdje vidi da nema više smisla to što radi, to kako živi, da mu ne dobija zadovoljstvo, da nije ispunjen. Jer čovjek treba živjeti na ovoj zemlji u blaženstvima, da bude ispunjen. Ali danas je samo bitno naslada, strasti, materijalizam, novac. To nigdje neće odvesti, nikakvu sreću vam neće dati. Koliko god se žrtvovali, to vodi samo u slijepu ulicu, u propast.
A spoznaja Oca, spoznaja višnjih tajni i otkrivanje u sebi tog bogočovjeka, to vodi u zaista sunce sunaca, otkriva se smisao života, otkriva se razlog zbog čega smo došli na zemlju. Jer zapravo smisao cijelog čovječanstva je stupiti u brak sa našim svevišnjim. To je, mi kažemo, teogamija. Teo Bog i gamija brak. I to je najviši cilj čovjeka. Sjedinjenje koje je potpuno i koje čovjek može doživjeti i radi čega dolazi na ovu zemlju. Za tih 5 minuta osjetiti tu sjedinjenost. Ti si izvršio svoj cilj, što si došao na zemlju. Da, zato što je to zapravo povratak u čovjekovo izvorno stanje. Da. To je stanje izvorne neporočnosti, izvorne čistoće, izvornog smisla, arhetipa čovjeka. Čovjek je puno više od fizičkog tijela, od grešnog tijela, od tijela praha i gline, kako je rečeno. Koje su nam alternative? Koje su ne alternative, nego što je stavljeno kao nastanak čovjeka? Ili je varijanta da je nastao iz praha i gline, sklepan, malo pomiješan, ili je varijanta da je nastao od majmuna, ili je varijanta da je nastao eto nešto tako slučajno, još radikalnije metode, još nekih operacija na majmunima i tako dalje. Čovjek je od božanskih sastava, od čestica Boga. Čovjek je kombinacija božanskih sastava i besmrtnih duhovnih tijela. Po mističnom bogumilskom broju njih 12. Mi ne živimo svojim duhovnim tijelima. Ne živimo po njima. Ne projavljuju se, projaviti se, da izlaze kroz nas, da su vidljiva. Ona se ne projavljuju u nama. Naša božanska priroda je netaknuta, ali je i neprojavljena. I čovjekova je dužnost projaviti puno više od sebe. Odreći se ideje sebe kao eksperimenta. Čovjek nije eksperiment. Nije pokus. Čovjek nije limitiran tijelom i svojom prljavom prirodom za koju Augustin tvrdi ne može, a da ne griješi. Čovjek nije danas napumpani samoostvaritelj koji gura svoje fizičke granice pod krinkom nekog duhovnog mira. Ne, čovjek je više od toga. I zapravo se neće njemu nešto, kad kažemo otkriće se sunce, otkriće se nutarnja objava, je stanje dubljeg pronicanja u smisao vlastitog života. To je čak nešto što je čovjek oduvijek i naslućivao, ali nije mogao doprijeti. To je ono nešto neotkriveno što je uvijek treperilo u čovjeku. To ono dođe kao bljesak, ali ono ide dublje. Jer odlazak dublje podrazumijeva odlazak u dublju čovjekovu prirodu. I ne radi se o tome koliko je čovjek pao danas. To čak nije ni bitno. Svaka duša se može rehabilitirati. Kad kažemo svaka, mislimo na većinom čovječanstvu. Ne idemo u neke crne univerzume i ne govorimo o mračnim dušama koje su ovdje po posebnim projektima. No prosječan čovjek, njegova duša ne da se može rehabilitirati, nego je to njena želja više od ičeg. To je onaj šapat u srcu koji nam govori da moramo ići dublje. No sami ne možemo. Jer cilj čovjekova života na zemlji i jest očistiti se od adaptacijskog preoblikovanja. Očistiti se od kvara koji je napravljen na njemu, od tog kratkog spoja koji mu je učinjen. Ali je i ujedno utjeloviti se, promijeniti se, preobraziti se kroz zajednicu čistoće, kroz zajednicu
izvorne čistoće, izvorne neporočnosti. Projekt očišćenja čovjeka i jeste njegov samostalan projekt, ali se može ostvariti kroz tijelo zajednice. Jer punina dobroga Boga živi u čovjeku, ali se civilizacija spušta na zajednicu i civilizaciju gradi zajednica sjedinjenih srca. Tako da govoriti o čovjeku danas zapravo znači govoriti o ljudima kao jednom srcu. O ljudima kao jednom korpusu, tijelu, zajedničkom, sjedinjenom. I zato i jesu postojala nekada stara saznanja o ljudima koji su se mogli sporazumijevati očima, srcem, bez govora, vibracijama srca. O tome se govori u mitologiji kao o odlikama božanstava. No naravno, kada ljudi jesu bili božanstva, govoriti o jeziku Atlantide, neporočnih civilizacija Atlantide, Hiperboreje, znači govoriti o civilizaciji dobrih ljudi koji su se sporazumijevali na puno uzvišenije načine od govora, mimike, gestikulacije, a da ne govorimo od one koja se upotrebljava u prometu i kakve smo skloni koristiti. Da, ja bi se htjela nadovezati na ovo prije što si rekla. Kod čovjeka se projavljuje sunčani križ oca koji ima 4 kraka. Sunčani križ oca, već pojasni nam to malo, da kod čovjeka, u čovjeku, na njemu, kako to? U čovjeku. Inače u čovjeku postoji sunčani disk koji je moguće, koji i se vidi na magnetskoj rezonanci. Nego zapaljuje srca na 3030 stupnjeva Celzija. Sestra Exclarmonda poslaće nas na liječenje nakon ovoga. Da. Možda da. Da, to je naš sunčani disk, to je naš original kakav smo mi bili. Mi smo sad ohlađeni, zapečačeni. Možda možemo to malo pojednostavniti. Naši unutarnji sastavi su promijenjeni i prilagođeni uvjetima ovoga svijeta. To je kao uspijevaju ljudi živjeti danas kako su i živjeli prije 100 godina. Makar je zrak drugačiji, hrana je druga. Mislim, živimo u svijetu koliko god on zagađeniji bio. No sigurno naši sastavi danas nisu isti kao kod čovjeka koji je živio možda u čišćem okruženju prije 50 godina. Kad je bilo manje polucije, manje tvornica, manje zagađenja. No, živjeli su. Tako i mi danas. No sastavi nam nisu isti. A govoriti o današnjim duhovnim sastavima i o duhovnim sastavima čovjeka, ja ne znam koju brojku uopće upotrijebiti, tisućama i tisućama godina unatrag, to su zaista nebo i zemlja. Onda, o tom smislu govorimo koliko su nam se promijenili sastavi, jel? Ja sam zapravo htjela reći da u čovjeku postoji sunčani križ oca koji se sastoji od 4 kraka, a to su dobrota, ljubav, neograničeni potencijal ljubavi, čistoća, duhovna dobrota, Premudrost, ljubav, dobrota, čistoća. Da. I to se projavlja u čovjeku. I to je nešto što mi moramo otvoriti u nama. To su 4 vrijednosti bogumilske kojima se mi težimo i kojima smo već zapravo govorili prije. To mi često slikovito zapravo prikazujemo. Imali smo jednu priliku u emisiji kada smo u križu, ako se vidi, tu govorili. I onda je to taj slikovni prikaz da je zapravo, zamislimo taj koluvrat ovdje u čovjekovom srcu, da je to taj premudrost, ljubav, dobrota, čistoća, jedan slikoviti prikaz onih osnovnih božanskih karakteristika koje bi se trebale očitovati u čovjeku, koje bi se trebale projaviti u čovjeku kao ne samo odlika božanske prirode, nego i samo božanstvo. Da, i ono se uvijek stalno je u vrtnji. Da, to se neprestano vrti. I mi dolazimo zapravo do tajne zemlje. Nama je važno danas više nego ikad
otkriti zašto ova zemlja postoji, zašto je ona tu, zašto zemlja je mjesto gdje čovjek dolazi da bi se rodio. Je li ona mjesto, rodio sam se, živio, ostvario dobru karijeru, dobio vikendicu nakon toga, u najboljem slučaju neku staru kućicu, malu u brdu, u gorju, uz rijeku, na moru, malo obnovio, živio u penziji, imao djecu, unučad, živio dobro, radio dobro, ili ona nešto više od toga? Je li ona mjesto pripreme? Mi volimo zapravo vjerovati da je zemlja određena vrsta poligona. Mjesta na kojem se duša priprema za jedno puno više ostvarenje. I tajnu neba je nemoguće odvojiti od tajne zemlje. Jer tajna zemlje pretpostavlja čovjekovu pripremu za povratak upravo tamo. Bez zemlje i bez pripreme na zemlji i bez iskustva koje se prolazi na zemlji, čovjek se ne može vratiti na nebo. I nevjerojatno je da današnji zapravo i ozarujuća je misao da ako govorimo o Bogu čovjeku, o visokom stupnju čovjeka, onda treba razumjeti da Bog čovjek, da bi se ostvario, mora živjeti zapravo u dva svijeta. On mora živjeti i kao zemljanin ovdje, ali kao da je na nebu, i istovremeno mora žeđati, vratiti se na nebo gdje pripada. Jer upravo je priroda neba u njegovoj nutrini. I to je paradoks. I s jedne strane imamo čovjeka koji teško živi na zemlji, kojemu se teško sjediniti sa životom na zemlji, kojemu je teško naći smisao na zemlji, a zapravo tek kad jednim dijelom prestane živjeti na zemlji, a počne živjeti na nebu, će se osjećati pripadajućim na zemlji. Šizofrenija. Da. Zemlja je pod vlašću dvaju planeta. Sunčanog nebeskog oca i Lucifera, krivog zrcala. Znači, to je pozitivan i negativan aspekt zemlje. Zemlja je nejednoznačna. Na nebu vlada harmonija i dušama je ok, sve je lijepo, krasno, oni osjećaju ljubav oca, ali nešto ih mami da oni žele pomoći svojoj braći, one žele se uzdignuti na jedan viši stupanj, žele proći to strasno zemaljske pustinje. Možda da pomogneš što je strasno. Dosta... Pasija, možda pasija. Najbolja. Mislim da je to razumljivo, što ne. Znači, to je, ajmo reći, razapetost. Može se tako reći. Neko stanje dubokog osjećaja napuštenosti, osamljenosti i patnje. Da. I zemlja je poprište sukoba. To je rat našeg sunčanog oca i Lucifera. I zemlja, ona je rođena u krilu našeg oca i u arhetipu. I ona je privremeno eksploatirana zlim mjesečevim knezom ovog svijeta. I zemlja, da, ti si dobro tako rekla, kao poligon. Ja obično koristim izraz da je ranžirni kolodvor. Znači, duše mogu doći odozgo sa nižih ili viših nebesa ili mogu doći odozdo. Ali na zemlji se vrši, znači, ta usmjerenost. Da li će on, znači, s obzirom kako je živio na ovoj zemlji, da li će on ići
u višnje svjetove, da li će se uzdići još jednu stepenicu više nego što je bio ili će ići dolje. To ovisi o nama samima. I Zemlja je posebna planeta, ona je jedinstvena, na Zemlji je moguće poboženje. I duše jako rado dolaze na Zemlju. Oni traže spustiti se na Zemlju. I ako se smijem uključiti, ima jedan negativni aspekt u svemu tome kojeg moramo svi biti duboko svjesni. Jer da Zemlja je mjesto livade i tratinčica, onda bismo mi živjeli u bogocivilizaciji. No, nažalost, tako nije. Kako je čovjek prešao svoje oblikovanje, tako je prošla i Zemlja. I Elohim je otvorio te crne ulaze kroz koje duše danas dolaze. U bogocivilizaciji toga nije bilo. No danas, najčešći primjer je zato kako duša dolazi u trenutak začeća u WC-u nekog underground kluba. To je dolazak duše. Kroz kakve ona patnje mora proći i kroz kakve mračne ulaze ta duša mora proći da bi se utjelovila ovdje, to su valjda muke koje su nama nezamislive. Da. I postoje, premudro se pobrinula za to da postoje duše koje dolaze, pomazaničke duše, poput Krista, Bude, Manija, koji dolaze određenim, čistim, neporočnim ulazima. No po koju cijenu? Po cijenu da doživljavaju progonstvo, da doživljavaju nezamislive fizičke muke, kakve su današnjem suvremenom čovjeku i apstraktne za zamisliti. A kamoli još progonstvo, proglašenje sektašima, iskrivljavanje učenja, 2000 godina ispuravanje laži na temelju nečeg čistog što su oni htjeli donijeti. Tako je i danas. Mi živimo u svijetu pomazanika, u vrijeme pomazanika, u vrijeme Ivana Bogumila, koji doživljava isto takvo progonstvo. No to je cijena koju je pomazanička duša spremna platiti za one koji žive tu. To je svjetlost koja dolazi sa pomazaničkim dušama koje dolaze objavljivati vijest o dobrom ocu, je svjetlost koja nije samo njihova. To je svjetlost dobrih svjetova, svjetlost premudrosti, svjetlost dobrog univerzuma. I ona se kroz njih predaje čovječanstvu. Međutim, mora postojati obostrana želja. Mora postojati želja od čovjeka. I zato ovo je poligon. Jer onoliko koliko je spreman čovjek danas vježbati, mijenjati se, dati znoja od sebe da bi se promijenio, toliko će ga i nebo prihvatiti sa zemlje promijenjenog. Mi smo neadekvatni da bismo ovakvi uopće govorili, a kamoli ushićivali se na neko visoko nebo dok nam se ne otkriju određeni duhovni stupnjevi te ljestvice koja nas vodi na nebo. Ne možemo, nije to trampolin na koji se skoči i odleti se na 4. kat. To ide stupanj po stupanj na kojem se duša mora prilagoditi na svakom od tih duhovnih stupnjeva. Kao da se brzo popela i sad mora malo doći sebi, vidjeti kako je na toj nadmorskoj visini i onda opet. I zato svaka duša prolazi pripremno razdoblje na zemlji. I zato nebeska majka jest pripremateljica. Ona koja pomaže dušama danas da uđu u bogocivilizaciju. Jer je cilj sjediniti nebo i zemlju. Mi danas moramo vratiti, samo još kratko pa ću ti predati mikrofon. Danas je cilj i zajednička misija svih ljudi na zemlji ne samo individualno pročišćenje, individualna priprema za ulazak u bogocivilizaciju, nego individualna priprema sa kolektivnim željama, sa kolektivnim aspiracijama da idemo zajedno.
Da, slažem se. Ja sam htjela dodati da čovjek dolazi na ovu zemlju da bi ovdje pobijedio zlo, smrt, Lucifera i da bi dobio vječni život. Kao što je Krist rekao, ja vam donosim vječni život i slijedite mene i zadobit ćete vječni život. To je nešto za što se treba izboriti. Prvo za svjetlost te ideje, a onda za njenu konkretizaciju. Pozivamo vas sve da ako su vam ove teme zanimljive, ako u njima pronalazite smisao i ako u njima želite čitati, razmišljati, diskutirati, razgovarati, naravno da nam se javite. Tajna, niti je tajna neba, niti čovjeka, niti zemlje jednoznačna, niti se o njima može govoriti u jednoj emisiji, no cilj nam je dovesti sva ta tri faktora, sve te tri velike teme same za sebe pod jedan zajednički krov gdje one pripadaju. Živjeti u bogocivilizaciji će značiti govoriti o nebu, čovjeku i zemlji zajedno, kao o jednoj kategoriji, a ne kao nečem što ima svoje pozitivne i svoje negativne aspekte. To će značiti život u bogocivilizaciji i danas je pripremno razdoblje za to. Najveći dokaz od toga osjećaj posljednjih vremena, teškoće koje se prolaze, nevolje, katastrofe, požari, poplave i mnoge duše zaista lagano prelaze. O tome svjedoče objave nebeske majke Ivanu Bogumilu, kako ih ona polako prevodi jer jesu takva vremena. No ujedno ovo je vrijeme pripreme za bogocivilizaciju, pripreme sjedinjenja i danas više nego ikad se pozivaju ljudi da otkriju tajnu misije, tajnu pripreme. Hvala vam na još jednoj besjedi. Trebamo podsjetiti za Mixcloud, YouTube, Facebook. Sve. Iako su posljednja vremena, subscribe-ate se, lajkajte, pratite nas i dalje. Hvala vam i vidimo se u još jednoj besjedi kod Bogumila. Vidimo se. Pozdrav. Pozdrav.